Ja sam Dražen Šimleša, koordinator programa Centri znanja u udruzi ZMAG, Zelena mreža aktivističke grupe. Ako pričamo o hrani, hrana je jedno od naših 4 strateška područja, znači ona nam je jako bitna u našem radu, tako da vezano za hranu imamo jako puno i radionica i projekata i konferencija. Najvažniji takav događaj je projekt istoimena konferencija Naša dobra hrana, koju svake godine organiziramo unazad par godina u suradnji sa Agronomskim fakultetom, kako bi priče koje se bave održivim prehrambenim sustavima približili i studentima, odnosno mladima. Kad kažemo naša dobra hrana, mi se tu vežemo na pojmove kao što su agroekologija, regenerativna poljoprivreda i prehrambeni suverenitet. Znači, želimo da hrana bude dobra za okoliš, za onog koji ju proizvodi, u smislu da seljak, farmer može živjeti od svog rada, znači da može živjeti dostojanstveno, da zapravo proizvođače hrane stavimo na jedno jako visoko mjesto u društvu, jer nam proizvode ono, jednu od najnužnijih stvari da mi funkcioniramo. Dobra hrana znači i da ima dobru posljedicu za krajnje korisnika, znači za naše zdravlje, za lokalnu ekonomiju i na kraju krajeva onda i za cjelokupno društvo. Zajednica koja je u stanju zaštititi one koji proizvode hranu i osigurati da dobra hrana dođe na naše stolove je zapravo sretna i ispunjena i održiva i solidarna lokalna zajednica. Pa u Hrvatskoj, a niti u tom prstenu oko Zagreba se hrana nažalost ne promišlja na taj održiv, solidaran i pravedan način, pogotovo s obzirom na naše potencijale i na resurse koje imamo u tlu, u još koliko toliko sačuvanom znanju ljudi koji žele proizvoditi hranu. Znači, kod nas je, nažalost, proizvođač hrane nije popularno zanimanje, pogotovo među mladima, i to dovoljno govori o našem odnosu prema tome, jer ako nemamo mlade ljude koji žele ući u taj sektor, onda je upitna cijela budućnost, održiva budućnost sektora hrane, i to se mora promijeniti. Zato što kažem, imamo potencijale, ono što nam ide na ruku, što je hrana danas dosta hit tema, znači svi pričaju o hrani, o receptima, pričamo o zdravoj hrani, pričamo koliko hrana utječe na naše zdravlje, na naše tijelo. To je puno drugačije nego prije 10 godina recimo, i trebali bi iskoristiti taj pozitivan trend da jednostavno samo da nam se upali klik i da zapravo kažemo, pa dobro, ako pričamo o dobrim receptima i o finoj klopi, pa valjda postoji neko ko bi to trebao proizvesti. I gdje su ti ljudi i kako da te ljude osnažimo, kako da ih zaštitimo i kako da osiguramo da njihovi proizvodi dođu što je moguće bolje i lakše na naše tanjure. Kako bi došla lokalna hrana što prije do krajnjeg korisnika, koristimo nekoliko modela. Mi, na primjer, koristimo model solidarnih kratkih lanaca opskrbe, gdje zapravo približavamo krajnjeg korisnika sa proizvođačem kroz jednu web platformu, web aplikaciju. Ljudi tu vide šta se taj tjedan nudi, naruče svoju hranu i jednom tjedno dođu po svoje košare. To je jedan model koji jedna organizacija može pokrenuti. Još je puno veći model, i to ono što mi zagovaramo, da se kroz sustav zelene javne nabave sve javne institucije uključe u kupovinu lokalne hrane, i zapravo gradovi i regije koje su to u Europi napravile, one su sačuvale taj prehrambeni prsten oko velikih urbanih centara. Mi, na primjer, dovoljno govori podatak da kad se ode na stranicu zelena javne nabave, mi nemamo ni jedan primjer iz područja hrane. Imamo iz područja energije, energetske učinkovitosti, prometa, uredskih materijala, ali iz hrane nemamo ni jedan. To dovoljno govori kako je stanje i sa agroekologijom i sa prehrambenim suverenitetom u Hrvatskoj. Znači, dok hrana ne uđe u sustav zelene javne nabave, mi ne možemo pričati da ta lokalna zajednica ili država ima održivi solidaran odnos prema hrani. Nama je sad cilj da se ti solidarni kratki lanci opskrbe koji postoje nekoliko u Zagrebu, nekoliko u Rijeci, u Puli, Osijeku i u Splitu, da se oni još više osnaže i da još više budu sigurnost proizvođačima hrane da mogu opstati na tržištu. To nam je, znači, krajnji cilj. A onda da se iz toga izvede i priča da se polako to počne uvoditi u javnu instituciju. Moje ime je Sandy, po struci sam magistar urbanog šumarstva, zaštita okoliša i prirode. Zadnjih 7 godina radim u ZMAG-u, na početku kao
voditelj vrtnih aktivnosti, a zadnje 3 godine kao voditelj društvene banke Sjemena Zmag. Što je projekt društvene banke Sjemena? Pokrenuli smo ga 2018. godine, kada sam bila na jednoj konferenciji u FAO-u u Rimu, gdje sam prvi put čula da postoje community seed banks po cijelom svijetu i koje zapravo već postoje 40-ak godina. I onda je tu i nekako i došla ideja da pokrenemo nekakvu neformalnu instituciju i u Zmagu. Prve godine smo naravno pripremali nekakva pravila, kako će to sve izgledati, usporedili smo sve nekakve modele, prilagodili našem mentalitetu i tako da je 2019. otvorena i za javnost. To je i najbitnije kod društvene banke Sjemena, znači da smo svi uključeni u nju, lokalno upravljamo, znači mi članovi banke Sjemena i da svatko ima pristup. Cilj naše banke Sjemena je zapravo da svi mi njome upravljamo, da ovo nije, da bude decentralizirana, da ne bude ovo nekakav muzej gdje mi skladištimo neke staklenke i sad ljudi dođu pogledati, nego je cilj pomoći, umrežit se. Mi imamo i katalog sjemenara gdje možete vidjeti popis naših tih sjemenara, njihove kontakt, adrese, koje sorte imaju i to sve ide direktno s njima, znači ne mora ići preko nas. Onda imamo različite razmjene sjemena na kojima sudjelujemo po cijeloj Hrvatskoj i to su najčešće u sklopu nekih predavanja kada radimo u zelenim knjižnicama. Na projektu Zelene knjižnice, gdje ponesemo svoje sjeme kutije sa sjemenom za razmjenu. I najbitnije je to da se educiramo i educiramo druge i podižemo svijest zašto je sjeme i zašto su tradicijske sorte bitne. Naša društvena banka Sjemena ima oko 500 različitih tradicijskih sorti. Prvo smo se usmjerili na stare sorte, kako bi ih sačuvali od zaborava. Ono što je mene potaknulo da se bavim ovime su okusi, gdje sam otkrila bijeli patlidžan koji ima tako lijepu nježnu kožicu, gdje se ne moraš, koje je tako mekano je jesti i ukusno je. Žute rajčice, ljubičaste mrkve, mislim, svaka sorta je drugačija. Mislim, kad otkrijete koliko sorti salata postoji, pa možete birati hoćete gorču, hrskaviju, mekanu. Osim toga, znači, bioraznolikost je vrlo bitna, jer bioraznolikost je fleksibilnost i otpornost na sve promjene, bilo od napada bolesti insekata do klimatskih promjena. A sjeme pamti točno kako su sezone išle. Ako, na primjer, 5. mjesec je najčešće tu kod nas, na Vukomeriću, neki kišoviti, a 8. je jako suhi. I kad imate neku sortu godinama, ona točno zna da se mora pripremiti, aha, sad ide ovaj period, pa ću t. I onda iduće godine sve bolje i bolje prilagođenija vašim uvjetima. Banka sjemena ne znači megalomanski nešto, nego samo da se nešto pokrene i sačuva i to je već puno. Jer je dovoljna jedna sezona da sjeme propadne ako je na nekom tavanu stoji ili ako se zaboravilo na njega.